četvrtom izvlačenju sretnog uplatnog mjesta posvećenog novogodišnjem TV bingu radovali su se igrači iz Banovića koji su svoje žute bingo listiće kupili na prodajnom mjestu Lutrije Bosne i Hercegovine u ulici Alije Izetbegovića 33. Sreću ovom mjestu donijela je Snežana Đorđević koja posljednjih 10 godina ne propušta niti jedno kolo TV binga i kako kaže, kupovina 2 listića svakog petka za nju je dio životne navike. Vi ste sretna dobitnica sretnog uplatnog mjesta u Banovićima. Imate dobitak od 2000, ali imate i pravo učešće u podjeli sa svim ostalim koji su dobili. Hvala vam puno. Baš ste me obradovali za Novu godinu. Imate pravo i na jednu srećku. Hvala vam puno. Zahvaljujem se Lutriji Bosne i Hercegovine na ovakvom divnom poklonu. Obradovali sam za Novu godinu, a i rođendan mi je. Hvala još jednom. Pored toga što je rođendan za gospođu Đorđević, dobitak je došao u pravo vrijeme, s obzirom da se sprema na put da posjeti kćerke koje žive van Bosne i Hercegovine. Nikako nije moglo u bolje vrijeme. Baš ste me obradovali. I baš što ja putujem preko sutra, tako da ovo baš je došlo u pravo vrijeme. Dobitni SMS gospođe Đorđević donio je sreću za vlasnike 160 žutih bingo listića, koji će između sebe podijeliti nagradni fond od 19.000 konvertibilnih maraka, što znači da će za svaki listić dobiti 118,75 konvertibilnih maraka. Sljedeće sedmice tražimo peto, posljednje sretno uplatno mjesto u ovom serijalu i kao što smo navikli, nagradni fond se dodatno uvećava i iznosit će 26.000 konvertibilnih maraka. Igrajte TV bingo jer sreća ide od grada do grada.